I bok svima ljudi, ja sam Gina, danas sam ovdje u ovom novom videu sa Minecraft. Danas ćemo ići u potrazi za ljamama koje ja obožavam. Znači u ovoj novoj verziji su došle ljame. Koliko će to trajati ne zanima me. Idemo čak tražiti nova mjesta kao onaj mansion. Imam oklop dobar za to zato što sam puno igrao dok nisam snimao i ovaj serijal ne vodim stvarno jako dugo. Neke se nove stvari napravio, već sam pokazao jednu. Moram napraviti world tour ovih dana, znači tamo gdje ću vam pokazati kao sve što sam napravio ovih dana dok nisam s vama bio. Znači prikupio sam malo emeralda, sad bi trebao ići do cave-a tu kopat. Jako nisam ovdje kopao zato što ne volim kopat ovdje, da ne bi štetio, ali sad ćemo ovdje kopat jer nema zapravo uopće veze di kopam. Ovo tu moram popraviti, ovo mrzim. Ne razumijem kakav je ovo zvuk. Sekundu. Čujem neke čudne zvukove. Evo, prema ovdje. Mi sad idemo prema onom villageru. Znači, ako se ne varam, to bi trebalo biti prema tamo negdje. Ako bi se mogu popeti na svoju planinu i vidjeti gdje je to sve. Dobro, ajmo mi sad na onoj planini. Vijum. Evo, došao sam gore na planini i sad samo moramo otkriti gdje je taj villager. Našao sam željezo. Ovo mi baš trebalo da napravimo onaj, kako se zove, nije globus, nego ono sranje gdje ti pokazuje sjever, eto. Dobro, našli smo još ga ima. Opa, to je odlično. Zato što taj villager pita, to je kao geografer, ne znam, zemljopisac, ajmo reći. Sad ne znam točno specificirati na balkanskom. Ali za sad izlazimo van i idemo mu dati to. On pita te stvari, tako da ne treba nam puno željeti. Još željeti. Makni se! Bože, sad ću ovaj dosadno. I di idemo mi danas? Mi danas idemo do mansiona. Znači mansion to je nova stvar koju su dodali u 1.11 za... Izgubio sam se. Trebalo bi biti sve to preko mora. Dobro. Vijum. Evo ga, došli smo i našli smo odmah jedan mob koji ja mislim zajedno nikad nismo vidjeli, a to je Husk. Znači zove se Husk i nalazi se kao običan zombi, samo što ne gori na suncu i nalazi se samo u kako se zove sad? Sahari. Znači nalazi se u Sahari, navodnoj Sahari, pustinji zapravo, ne Sahari. I dobar je mob zato što je onako kao ne gori na suncu i simpatičan je. I sad idemo kod njega, je to taj? Da, to je taj. Uzeo sam puno papira. I sad šta mi daješ mi ta sranja, šta mi ne treba jer ih imam puno, fakat puno. Dobro, stavimo to kod njega. Pustimo ga da se razveseli. Evo ga, veseli se. I sad, možemo kompas za... To ima smisla, evo ga. Kad si budala. Sad veseli se još malo. Veseli se. Ne smijemo ga izgubiti iz vida. Evo ga. Empty map. Ja mislim da je to to. Dobro, to bi trebalo biti kao prazna ili treasure. Ne znam sad. No vidjeti. To je glupost. To nam ne treba. Evo ga. Explorer map. Dobro, to i kompas i sad imamo jednu mapu za kao neki Woodland Explorer map 2 i to mi sad, treba mi još ovi tu, znao sam da ih trebam još ponijeti. Ljudi moji, našli smo dvije karte koje će nam pomoći, znači osim tog svega dao sam tamo onom glupom villageru to što je htio i sad smo dobili ove dvije karte. Sad se vi pitate šta će nam ove karte? Ove su vam karte blaga, znači kao gusari nekakvi. Moramo ići tražiti okolo te neke stvarčice koje su jako zanimljive. Sad ne znam gdje ovo vodi.
točno, ali ovo tu sam vidio, to je mansion, kao, vidite ova kućica ovdje i to vodi do te neke uklete kuće ko ima brdo stvari, ogromna je i mislim kako je jedna najljepša konstrukcija do sad napravljena u Minecraftu. Mislim, u igrici, samo po sebi. U sljedećoj epizodi ćete to sve vidjeti, znam da sam malo zločest i takve stvari, recite šta hoćete, briga me, treba mi vremena za pripremiti se za ove stvari. Zato što je to predobro, prefora, tako da ostavite like ako želite vidjeti to i odmah subscribe tu dolje, tu di pokazujem trenutno. Eto, čao! Prefora, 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 prefora.